Dobrodošli na kanal Okusi prirode. Na kanalu već imate video o tome kako se i na koji način sije boranija, pa ćemo taj dio preskočiti, a u današnjem videu možete pogledati koji su to dalji koraci u uzgoju i kako to izgleda samo branje boranije. Nakon sijanja obavezno je uspostavljanje sistema kap po kap. 40 dana nakon sijanja formiraju se izdanci i vrijeme je za potpornje i ovo je period kada boraniji smijete dodati azot jer poslije nije preporučljivo. U narednih 10 dana, kao što i sami možete vidjeti, dolazi do intenzivnog rasta, a još 10 dana će biti potrebno da boranija dostigne punu masu i u ovom periodu započinje intenzivna cvatnja, pa je povećana i potreba za kalijem. Istovremeno, potrebno je i održavati tlo vlažnijim, ali bez natapanja. U narednih 15 dana formirat će se plodovi i vrijeme je za berbu. Tako da nekih 2,5 mjeseca je bilo potrebno od sijanja do berbe, a ja ću ukratko reći koji su to ključni koraci da bi vaša sjetva bila uspješna. Boranija se može sijati 2 puta godišnje, u proljeće i jesen. Međutim, jednu i drugu sadnju, odnosno sjetvu, možete obaviti u više navrata svakih 5 do 10 dana ako poželite imati uvijek mlade i svježe plodove. Sjeme možete proizvesti sami u zavisnosti koliko vam treba, tako da ga možete sijati i sljedećih godina i niste primorani uvijek kupovati novo, što je jedan jako bitan faktor. Ono što ipak morate kupiti kada je u pitanju visoka boranija su kolci. Međutim, kada ih jednom kupite, možete ih koristiti više godina. Kada govorimo o zahtjevima boranije, na prvom redu boranija voli toplo vrijeme uz visoku vlažnost zraka. Iako je u početnim fazama rasta treba dosta svjetlosti u periodu cvatnje, ukoliko temperature dostignu 35 stepeni Celzija, boranija će odbaciti cvat, a isto se dešava i sa niskim temperaturama, u ovom slučaju na 6 stepeni i niže, zbog toga se proljetna sjetva i obavlja početkom proljeća. Možemo reći da nekakvo optimalno vrijeme za uspješan razvoj i produženje vegetacije boranije je 24 do 28 stepeni uz umjerenu naoblaku i visoku vlažnost zraka. Što se tiče zemljišta, boranija je po tom pitanju malo zahtjevna jer ne voli ni previše teška ni previše rastresita tla, a takva je i u pogledu navodnjavanja. Iako može podnijeti kratkotrajnu sušu, ipak voli vlažno tlo. Međutim, i višak vlage uz visoke vanjske temperature može dovesti do pojave bolesti. Najbolje je sijati poslije korijenastog i lukovičastog povrća, a nikako na zemljištu na kojem su posljednje 3 godine bile soja, djetelina ili grašak, poslije kojih ostaju patogene gljivice koje mogu uzrokovati bolesti korijena boranije. Mlade mahune brzo gube vodu i potrebno ih je čuvati na 5 do 7 stepeni uz vlažnost i do 100% i na taj način mogu očuvati kvalitet i do 2 sedmice. S povećanjem temperature na 10 stepeni taj period se smanjuje na 7 dana, a na 15 stepeni 3 do maksimalno 4 dana. Ako vam se video svidio, lajkujte ga i pretplatite se na kanal Okusi prirode. Do sljedećeg, lijep pozdrav!